prekinut ćemo samo na kratko. Vidite jedinu europsku pagodu. Vjerujemo kako ste uživali s nama u Dunavu, Beču i duhu stare monarhije. Uvijek se sjetimo naših starih i čuvene za cara Franje bilo je bolje. No, nas je cesta pozvala, a tom porivu ne valja se odhrvati. Pozvala nas je u Bratislavu, drugi glavni grad u nizu na Dunavu, pa ipak tek 70 km duga vožnja i eto nas. Beč i Bratislava inače su najbliži glavni gradovi u Europi, pa je do Prvog svjetskog rata između Beča i Bratislave vozila tramvajska pruga. A naša mala pustolovina dobila je i pustolovnu sliku. Prvi puta smo prenoćili u kampu, tek par kilometara od središta Bratislave, na obalama jezera Zlatni Pjeski. Kupanje? Kupanje! Jutro nam donosi Bratislavu, grad koji kao nigdje oštro doživljava sukob modernoga i tradicije. Dunav nas je doveo i do drugog glavnog grada, do Bratislave, glavnog grada Republike Slovačke. Hrvati ovaj grad zovu Požun. Hrvati su obilježili povijest i kulturu Slovačke, a u zadnje vrijeme i politike, jer slovački predsjednik Gašparović hrvatskog je podrijetla iz okolice Crikvenice. Stoga prošetajmo Bratislavu. Bratislava je odraz slovačke države. Ne samo da je grad u sukobu modernog kapitalističkog i hedonističkog shvaćanja života, nasuprot zatvorenosti željezne zavjese, ne samo na granicama, nego i u ljudima, već je u svakoj kući i ulici zamjetan sukob moderne arhitekture i mješavine slovačke tradicije koji su kvarile nakaradne socijalističke crte ulica i kuća. Tako, u sred široke ulice, betonske avenije, sva nakičena velika je barokno rokoko zgrada. Rezidencija slovačkog predsjednika. Bila je to nekada zgrada, središte baroknog glazbenog života Europe, u kojoj je često nastupao i sam Josef Haydn. Stara jezgra Bratislave inače je na istočnoj obali Dunava, iz njemačkog naziva Presburg i mađarskog Pozoni nastao je hrvatski grad Požun. I današnji naziv grada Bratislava na neki je način vezan uz Hrvate, jer je vjerojatno podrijetlo naziva grada od kneza Panonske Hrvatske Braslava. Druga je verzija, ne baš puno pristalica, da je grad dobio ime po češkom vladaru Bretislavu. Bratislava danas plijeni svojim šarmom, čistim ulicama, uzbuđenim ljudima šarolikih nacionalnosti, kao ove dvije Talijanke. Odakli ste? Iz Hrvatske. Iz Hrvatske. Hrvatski! Moja lirika, orena, vol, vol, volove, orena, vol, vol, volove, orena, morove. A ja i girgiga, i pjevam za njih girgive, i pjevam za njih girgive, i pjevam za njih. Automobile club? Yes. E quella lì, ti amo. Sa zvoni na kuli. Bečke kavane, rijeke ljudi i hlavne namestije, glavni trg, dijelovi su Bratislave u kojima možete uživati satima. Svaka ulica dovešće vas ponovo na obale Dunava. Iako je puno lijepih mostova u Bratislavi, jedan, danas pod nazivom Novi most, nekada most Slovačkog narodnog ustanka, zapanjit će vas. 430 metara dugačak, s čudnovatom kupolom u obliku NLO-a, u kojoj je restoran, na čak 84 metra visine. Dunav nas je pozvao i mi spremni i okrepljeni krenuli smo cestom preko Slovačke do mađarske granice.
nikako najkraćim putem, autocestama, već uvijek uz Dunav, zauvijek se zaljubivši u obale, mjesta, ponajprije ljude koji žive pored i od te silne rijeke. Krajičkom oka uvijek smo pratili tu nevidljivu, ali snažnu nit poveznicu rijeke i čovjeka. Nešto što bi momci sa Save trebali ponijeti i otkriti gradovima iz kojih dolaze. Treskanje kotača dovelo nas je i u Mađarsku, a potom i do glavnog grada, veličanstvene i jedinstvene Budimpešte. Iako smo već navikli na našim putevima pored Dunava da ta rijeka uglavnom gradove dijeli, nigdje ta podjela grada, ali i ljudi, nije tako očita kao u Budimu i Pešti. Tek 1873. godine Budim i Obuda, gradovi na desnoj obali Dunava, spajaju se s Peštom na lijevoj i postaju jedna, jedinstvena, Budimpešta. Budim i Obudu protiv Pešta. To je povijest ovoga grada još od razaranja Mongola preko Turaka i Habsburgovaca. Zanimljivo da je malo gradova koji su imali takvu fluktuaciju stanovništva kao Budimpešta. Na primjer, 80. godina prošloga stoljeća u tom gradu živjelo je preko 2 milijuna stanovnika. Danas oko 1.600.000. Odlučili smo biti pravi, klasični turisti i polako se prošetati lijevom peštanskom stranom obale Dunava. Prvo iznenađenje došlo je u cipelama. Zapravo, spomeniku Židovima kojih je više od pola od 200.000 stradalo u Drugom svjetskom ratu. Laganim korakom krenuli smo prema Lančanom mostu. Teško je u kratkom vremenu, koliko smo i mi imali za cijeli Dunav, vidjeti sve, ali Lančani most nikako nismo mogli preskočiti. Bio je to prvi most koji je povezao dva dijela danas istoga grada. Dao ga je izgraditi veliki mađarski reformator i političar, grof Ištvan Šećenji. Veliki poklonik zapadnjačkog života, posebice Britanske imperije, Šećenji je angažirao Williama i Adama Clarka, arhitekte koji su izgradili i Londonski most, kako bi izgotovili prvi stalni most preko Dunava u Budimpešti. Danas ih je 9. Kada je most 1849. godine otvoren, Šećenji je bio toliko oduševljen da je rekao okupljenima da će se baciti u Dunav ako netko nađe grešku na mostu. Klinac pored njega, mrtav hladan, dobaci mu kako 4 lava koja čuvaju most nemaju jezike. I to isto, nije ih bilo. Obećanje je obećanje. Ipak se hitilo u Dunav, ali je i isplivao. Nema ljepšeg pogleda na čuvenu zgradu parlamenta nego s Lančanog ili Šećenji mosta. Uzgred, parlament je napravljen od bihačkog kamena, bihacita.